Gospodine ministre obrane Republike Hrvatske, 38. hrvatski kontingent postrojen je vama u čast. Molim vas, izvršite pregled. Prijavak predao brigadir Marko Pulić. Čast mi je što sam danas ovdje sa vama na ispraćaju u mirovnu misiju, NATO operaciju koja je za nas jedna od najvažnijih. Prije svega jer donosimo mir u okruženje. Okruženje je naše neposredno susjedstvo. Vaš angažman dolje prije svega je usmjeren da čuvamo mir. Na taj način očekujem da izvršavate sve svoje zadaće. Zadaće upravo onako kako su to činili prijašnji sve vaše kolegice i kolege, vojnici i vojnikinje koje su bili tamo. Na Kosovu izvršavali svoje zadaće i ostavili trag prije svega kao hrabri vojnici, kao vojnici koji pedantno izvršavaju svoje zadaće, kao vojnici koji su časni. Vojnici koji su iza sebe ostavili put za sve buduće kontingente da se ponose s onim što su dolje činili. Takvim pristupom prije svega pokazujemo da smo vojska izvrsno obučena, organizirana, opremljena. Ali isto tako podsjećamo na sve one koji su časno radili svoje zadaće u također izazovnim uvjetima. Uvjetima kada je nastala Hrvatska država, kada je nastala Hrvatska vojska. Ono što nas je sve iznenadilo, s obzirom da 20 godina nitko nije očekivao da bi se nešto moglo dogoditi u europskom sigurnosnom okruženju. Govorim o Ukrajini, govorim o geopolitičkoj situaciji koja je izazovna i bit će sve izazovnija za sve nas. Neka vam to bude motiv za stvaranje mira, motiv za provođenje ove operacije i stvaranje mira u našem neposrednom okruženju. Budite ono što jeste. Hrvatski vojnici, časni, ponosni, takvi nas i prepoznaju u svim ostalim operacijama i misijama. Budite domovini vjerni. I vama, pripadnicima kontingenta, želim sretan odlazak u operaciju i želim vam uspješno i potpuno izvršenje svih zadaća koje u toj operaciji stoje pred vama. Potpuno sam uvjeren da ste spremni za tu operaciju. Također sam uvjeren da razumijete temeljnu misiju i sve zadaće koje su pred vama. Vaša temeljna zadaća je da doprinesete kao dio one naše treće misije, doprinos miru i sigurnosti, da doprinesete stabilnom i sigurnom okruženju u Kosovu. Imajte na umu da odlazite u nama prijateljsku zemlju sa ciljem pomoći njezinim stanovnicima i pomoći kosovskim snagama sigurnosti. U ime svih pripadnika i u svoje osobno ime obećavam da ćemo sve zadaće vojnički, profesionalno i na visokoj razini izvršiti i ponosno se vratiti u Republiku Hrvatsku živi i zdravi svima vama na ponos i čast naših oružanih snaga, naše svete zemlje Hrvatske.